Ministrica obrazovanja Blaženka Divjak nakon objave u našem TNT-u jučer da Republika Srpska ne želi provjeravati lažne diplome razgovarala jutro s telefonom s ministrom znanosti tog BiH entiteta Srđanom Rajčevićem. Obećao je da će učiniti potrebno kako bi hrvatska strana dobila tražene odgovore te da će provjeriti dokumente koji nisu provjereni. Provjera diploma onih koji rade s djecom prešla je hrvatske granice, ali problemi odmah u susjednoj BiH. Entitet Republike Srpske to ne dopušta bez postojanja opravdane sumnje. Naravno da je to situacija koja je za nas u potpunosti neprihvatljiva, jer niti za 50, znači točan broj je 50 nevjerodostojnih isprava koje smo do sada u ovom procesu otkrili, nije postojalo nešto što bismo mogli nazvati opravdano sumnjom, nego je jednostavno naš motiv da brinemo o budućnosti naših učenika. Nakon što je to jučer otkrila u točki na tjedan N1 televizije, ministrica obrazovanja telefonski razgovarala s ministrom obrazovanja BiH entiteta. Obećao je postupanje inspektorata Republike Srpske koji na zahtjev Hrvatskog ministarstva obrazovanja do sad nije pokretao inspekcijske postupke jer je smatrao da ne postoji osnovana potreba za zaštitom javnog interesa. Ministar Rajčević također je zatražio od ministrice Divjak da Ministarstvu nauke i razvoja visokog obrazovanja i informatičkog društva Republike Srpske dostavi popis imena za koje bi ona željela da budu ovjerena, te da će nadležne institucije Republike Srpske odmah poduzeti potrebne korake kako bi osigurale da vlasti Republike Hrvatske dobiju odgovor što je prije moguće. Dok se obje strane ne usuglase ili dok Republika Srpska ne dostavi diplome na provjeru ispravnosti, Divjak poručuje da građani s ispravama stečenim u tamošnjim obrazovnim institucijama ovdje neće moći raditi. Šefica agencije koja s ministricom često biva na suprotnoj strani ovu odluku pozdravlja. Ova ciljana opstrukcija, ako to tako možemo nazvati, iz Republike Srpske, je najgora za one građane Republike Hrvatske koji ovdje rade, a zbog ovakvog poteza Republike Srpske će u stvari biti onemogućeni. Sindikalisti se ipak ne slažu. Jedino valjano rješenje za njih je izrada registra diplomiranih, ali i uključivanje Ministarstva vanjskih poslova u slučaj provjere diploma iz Republike Srpske. A sigurno je dakle da u najvećem dijelu i te diplome su autentične i sigurno ne radi se o nikakvim krivotvorinama. Dakle, bilo bi bolje da se išlo kroz nekakav međudržavni dogovor, a ne zapravo pokušavati na toj nekoj nižoj razini riješiti problem. U hrvatskom obrazovnom sustavu do sad je otkriveno 50 krivotvorenih isprava. Neke od njih stečene su u Gracu, Ljubljani i Novom Sadu. I susjedna Federacija Bosne i Hercegovine na zahtjev dostavlja ondje stečene diplome hrvatskih prosvjetara. No za sad ne i Republika Srpska. Ivana Kopčić, N1, Zagreb.